Dakle, mi isto pratimo javno što se objavljuje, tako da smo već dolaskom jutros na posao saznali za ovu vijest. Bili smo već ujutro spremni. Šestero teško ozlijeđenih je doveženo iz ove prometne k nama na KBC Zagreb. Jedan je došao upitno vitalo, dakle životno ugrožen, te je reanimacija išla tijekom transporta i tijekom dolaska nama, ali nažalost taj je rezitirao ozlijeđenih. Ostali su svi teško ozlijeđeni, dakle višestruke ozljede, što lokomotornog sustava, što intraabdominalno, tako da smo već u sali sa nekima od njih, ali smo otvorili dvije operacijske sale, tako da se nadamo da će do podne svi biti operirani. Mislim da nisu životno ugroženi oni koji su sada na operacijama, ali smo otvorili još dodatne kapacitete za slučaj da druge ustanove budu trebale neke subspecijalističke usluge ozljede krvnih žigla, tako da smo otvoreni, imamo višestruke ozljede intraabdominalna, dakle rupture slezene, rupture jetre i tako, krvarenja, intraabdominalna ozljede koje se trebaju u redu hitnosti pod broj 1 rješavati. I oni su sad na operaciji. Koliko su teške to ozljede u usporedbi s nekim drugim? Pa kajte, mi smo kirurzi, traumatolozi, hitna služba, nama je to život, mi to radimo, neću reći svaki dan, ali takve operacije nisu ništa ekstremno izuzetno zahtjevne, tako da očekujemo da će rezultati, ishodi će biti dobri.